Iza zajednice tehničke kulture grada Ludbrega 45 je uspješnih godina, a veliku obljetnicu obilježili su izložbom Povratak u tehnološku prošlost, koju su realizirali u suradnji s Centrom za kulturu i informiranje Dragutin Novak. U dvorcu Bačani tako su izložena stara računala, igrače konzole, telefoni, mobiteli, fotoaparati i ostali uređaji. Centar za kulturu se uključio tako da je pomogao u realizaciji ove izložbe, dakle praktički smo mi odradili sav ovaj posao. Što se tiče izloženih predmeta, jedan presjek, tehnološki presjek u zadnjih 45 godina što se dešavalo i kako smo napredovali, pa onda ovdje su izloženi predmeti koji su dio iz arhive zajednice tehničke kulture, a dio je iz ovoga privatnih zbirki. Dakle, vrlo interesantna izložba zbog toga što se neki su ljudi već zaboravili da smo nekad koristili Discman i Walkman, neki nikad nisu vidjeli kakvi su telefoni bili prije, danas imamo ove moderne telefone, pa da se na neki način da podsjetimo kako je bio taj tehnološki razvoj u zadnjih 45 godina. Prošlo 45 godina osnivanja zajednice tehničke kulture, to je bilo 77. godine kad su se udruge i škole shvatile da bi bilo dobro osnovati nekakvu zajednicu s koju bi se djeci približila tehnika i privuklo ih se da nešto nauče i da se možda pronađu za buduća zvanja, a i možda nađu neki hobi između ostalog. Tako da je ova izložba čisto da podsjeti ljude da postojimo već duže vrijeme. Izloženi su predmeti privukli veliku pažnju posjetitelja svih generacija. Na izložbi se mogu vidjeti eksponati tipa starijih računala, gramofona, nešto malo tehnike, radijskih prijemnika i tako, čisto ono nešto iz povijesti. Plus paneli sa prikazom fotografija iz prošlosti. Predmete smo imali neke u svojoj arhivi, neke smo posudili od građana, članova zajednice i nije bilo problema pronaći. Imaju ljudi još svašta kod kući. Izložbu je u pratnji prijatelja razgledao i Lovro, koji je rado odigrao stariju verziju kultne igrice Super Mario. Igram igricu Super Mario, znači to je igrica kao prolaziš levele, možeš skakati, pokupljati kutije s tim upitnicima i skupljaš novčiće i vrijeme. Kao, imaš određeno vrijeme za koje možeš proći, to je 400 sekundi. Kad si se ti prvi put upoznao s tom igricom? Pa prije 2 mjeseca dok sam ju dobio na Nintendo kod kuće. Ali riječ je o staroj igrici za mnogo? Ovo je stara igrica. Ja doma imam novu igricu, ali nema puno razlike, samo je grafika bolja. A zašto ti je ovako zanimljiva? Pa jer ima više levela i zanimljiva je. Ne, skupljaju se novčići i za određeno vrijeme moraš proći level, tako da po tome. A dojmovi o izložbi? Izložba je super, ima starih kompjutera, ploča, starog klavira i puno toga se može vidjeti. Zajednica tehničke kulture grada Ludbrega utemeljena 18. lipnja 1977. godine, a osnivačka skupina brojila je 55 zastupnika iz svih struktura javnog i društvenog života općine Ludbreg, te predstavnika klubova i društava koji su djelovali na području tehničke kulture. Cilj zajednice tehničke kulture od samog početka do danas u biti se nije puno promijenilo, samo se promijenila tehnika kojom se bavimo. Davne 77. godine tu je bio radiomaterizam, kao pretiče bilo je aviomodelarstvo, bilo je autoklub koji u ono vrijeme si morao imati nešto i o tehnici, znati ako si ima motor ili auto. A u današnje vrijeme je to više računala, više programiranje robota, mikrobitova, uz postojeće stvari koje su bile nekada, to je radiomaterizam, avijatičarstvo i slične grane. Primarni cilj nam je privući djecu iz osnovne škole, prikazati im koje su mogućnosti u tehnici, da nešto nauče, da se nađu možda i da se opredijele možda gdje će nastaviti školovanje. U zajednici danas djeluje više udruga koje provode brojne aktivnosti. Trenutno imamo u zajednici, imamo Radio klub Ludbreg, Auto klub Ludbreg, Lumen i imamo mlade tehničare. I postoje avijatičari koji trenutno nisu u zajednici, ali bili jesu nekad. Kakve sve aktivnosti provodite kroz godinu? Pa kroz godinu se provode radionice prvenstveno. Znači imamo kraće radionice, tjedan dva, do tečajeva koje traju po par mjeseci, koji su zahtjevni i koji traže da se djeca onda malo više angažiraju, imaju više stvari za naučiti. Ali kroz cijelu godinu se odvijaju razne radionice i tečajevi. Kakav je interes djece?
Pa začuđujuće je kad se to malo propagira bolje kroz društvene mreže preko roditelja, roditelji ih gurnu i onda djeca vide da to je nešto zanimljivo, da se tu može nešto naučiti i da mogu nešto pronaći zanimljivoga za sebe. Vještine koje djeca nauče na aktivnostima vrlo su korisne. Važno je da bi se možda mogli snaći u životu bolje, da nešto spoznaju, da nešto prime u ruku, jer današnje vrijeme djeca uglavnom se bave sa mobitelima i računalima i nemaju stvarnog dodira sa tehnikom. A ovdje opipaju stvari, naprave, sklope sami nekakav robot, zalotaju nešto, pile sa pilama, rade modelarstvo. Tako da zbilja dobe nekakav osjećaj i u rukama i u glavi i vide da su sposobni za svašta. U zajednici već imaju brojne planove za jesen. Za početak školske godine planiramo nastaviti ove radionice kroz koje su djeca hodala kroz ljeto na malo nekakav napredniji nivo ih dić. Trebao bi se osnovati i fotoklub, djeca polaze na tečajeve obrade fotografije, samog fotografiranja, tako da se tu opet ima dalje nešto za učiti. A i planiramo sa novim naraštajima u školi pokrenuti pripreme za natjecanja mladih tehničara. Potičemo ih da sudjeluju i da idu na natjecanja, da im se olakše upis u srednju školu i sve to skupa. I planiramo organizirati tečajeve za radioamatere operatore, to će trajati cijelu jesen. Tako da imamo već u planu dosta programa da bi privukli djecu. Zahvaljujući dobroj suradnji s gradom, zajednica je prije godinu dana preselila na novu lokaciju na Trgu Svetog Trojstva i dobila opremu za rad. Uz to, grad financira tečajeve i programe koje zajednica provodi.